Dobro jutro, poštovani gledaoci. Dani za nas su protekli u promjenjivo oblačnom vremenu, te iznad prosječno toplom za mjesec u kojem se nalazimo. Nakon hladnijeg početka sedmice sa mrazom i jutarnjim minusima, dani poslije su donijeli porast i jutarnje i dnevne temperature zraka. Bilo je vjetrovito, možemo reći mahovito vrijeme, a također je započela i sezona konvektivnih razvoja na oblake, uz pljuskove pa i grmljavinu koji su već zabilježeni u četvrtak u susjednoj Hrvatskoj Srbiji. Cvrkut ptica, vjetrovito vrijeme, povišene dnevne temperature zraka, pa i ova započeta sezona proljetnih pljuskova sigurno daju karakter ovom proljetnom tipu vremena. Poneki zimski prodor svakako ne bismo smjeli još skroz otpisati, a oscilacije toplo-hladnog se nastavljaju, te nam tako slijedi hladni vikend, jer naime na vrijeme u Europi značajno utječe ova ciklona koja svoj put nakon Njemačke nastavlja Poljskom i ide dalje na sjeveroistok Europe. Uslijed njenog premještanja došlo je do povlačenja kraka hladnijeg zraka ka nama, te premještanja frontalnog kišnog sistema tokom sutrašnjeg dana preko naših krajeva. Posljedica toga će biti i hladniji vikend u odnosu na prethodne dane, pri čemu će danas južni smjerovi vjetra zamijeniti vjetar sjevernih smjerova. Već tako, danas će se kišni i oblačni sistem sa sjevera brzo premjestiti preko centralnog pojasa Bosne i Hercegovine. Doći će i do pada temperature zraka, s obzirom na zahlađenje, upravo oko popodneva u višim planinskim krajevima iznad 800-900 metara, kiša će prijeći u prolaznu susnježnost i vlažni snijeg. Kiša bi prije podne bila najintenzivnija u sjevernijim krajevima, gdje bi moglo pasti i najviše kiše, između 10 do oko 20 litara kiše. Prema ovim južnim krajevima zemlje, manje oblačnosti, ali ipak i dole sa dosta na oblake te mjestimičnom kišom, uz zadržavanje toplog vremena. Što se tiče temperatura, one će u Bosni biti u opsegu 4-10 stepeni Celzija, pri čemu bi u centralnim krajevima naše zemlje najviše vrijednosti temperatura bile prije podne, potom bi uslijedio pad temperature zraka. U Hercegovini ostaje toplo, pa i tokom dana dole do oko 15 stepeni Celzija. A noć sa subote na nedjelju bi donijela smanjenje na oblake sa sjevera, te bi to bio uvod u stabilniju, vedriju i sunčaniju nedjelju. Jutro bi bilo hladno uz izgledan slab mraz, pri temperaturama od oko -6, -7 na planinama do 0 u nizinama, a u Hercegovini do oko 5, a najviše dnevno u Bosni između 6 i 10, na jugu do oko 15 stepeni Celzija. A početak iduće sedmice donosi ponovo danju dosta iznad prosječno toplo vrijeme uz obilje sunčanog vremena. Možemo reći prva dva dana pravi proljetni dani uz temperature u ovim sjevernim krajevima i do oko 20 stepeni Celzija. Prema kraju utorka je izgledno povećanje na oblake sa zapada, što bi donijelo padavine i zahlađenje u srijedu i mogući novi snježni pokrivač u centralnim planinskim krajevima. Na osnovu svega navedenog, u narednim danima slijedi nastavak temperaturnih oscilacija, prvo hladni vikend, pa onda topao početak iduće sedmice do oko 10 stepeni Celzija viša, pa onda moguće za toliko niža sredinom sedmice. O tom potom, vi svakako pratite moju zvaničnu Facebook stranicu Meteorološki centar Babić Meteo i budite upoznati sa vremenskim budućim izgledima i analizama. Do sutrašnjeg priloga, lijep pozdrav!